Dakle, terapija kortikosteroidima, posebno dugoročna terapija, može negativno utjecati na zglobnu hrskavicu i može ubrzati razvoj degenerativnih promjena. Određeni pacijenti sa multiplom sklerozom moraju biti podvrgnuti terapijom kortikosteroidima i kod njih postoji nešto veća šansa da se kroz godine razviju degenerativne promjene zglobova. Međutim, to je naravno moguće ublažiti ili spriječiti na način kako smo rekli ranije, dakle da se provode vježbe fizikalne terapije, vježbe jačanja mišića, vježbe pokretljivosti zglobova.